Аргументи Петеро уредника. Jedan zadatak. Tražiti istinu. Istina, srce svake vijesti. Uvijek ad rem, nikad ad hominem. U potrazi za argumentima, otvoreno i jasno. Crkva, obitelj, domovina. Kultura, obrazovanje i društvo, naše su teme. Tim iskusnih novinara. I ove sezone. Emisija Hrvatskog katoličkog radija. Od ponedjeljka do četvrtka. 8:10. Argumenti. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Lijep vam pozdrav poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija i cijenjeni gledatelji VTV-a, radio televizije Herceg Bosne, Slavonsko-Brodske i Plava televizije. Ja sam Dijana Tikvić, urednica današnjih argumenata, a budući da danas obilježavamo 20 godina od smrti prvog hrvatskog predsjednika dr. Franje Tuđmana, govorimo o tome koje su njegove najveće zasluge, a koje dvojbene odluke kad se u cijelosti povijesno sagleda stvaranje neovisne i samostalne Republike Hrvatske. Drago mi je u studiju Hrvatskog katoličkog radija pozdraviti naše goste. S nama su Ivana Široki, povjesničarka. Dobro jutro, dobrodošli. Jakov Žižić, politolog i asistent na Hrvatskom katoličkom sveučilištu. Dobro jutro i vama, dobrodošli. Dobro jutro. I kolega Zvonimir Despot, kolumnist i publicist. Dobro jutro i vama, dobrodošli. Dobro jutro. Vama, poštovani slušatelji, informacije možete nam se javljati SMS-om na 099-460-99-88, na Facebook stranici Hrvatskog katoličkog radija pratiti prijenos uživo i ostavljati svoje komentare. Evo, sasvim sigurno je jako puno tema o kojima možemo danas govoriti, ali možda najprije da krenemo od ovog današnjeg vremena, odnosno o tome što povijest govori, a što građani misle kad govorimo o Tuđmanom i najboljim i najgorim potezima. Gospodine Žižiću, to prvo pitanje vama, ako se možete uopće ukratko odgovoriti. Koje su možda najveće zablude koje vladaju u hrvatskoj javnosti? Pa gledajte, s ovim odmakom od 20 godina pokazuje se da on ima veliki, i on je imao tijekom 90-ih, veliki osobni politički kapital. On je uvijek u istraživanjima javnog mijenja bio puno pozitivnije percipiran nego vlast. Čak kad je tamo u drugoj polovici 90-ih rasla ta jedna negativna percepcija vlasti, Tuđman je dalje bio pozitivno, pretežno pozitivno percipiran. Tako da to nije moglo nestati, izblijediti jednostavno i traje zapravo sve do danas. Ja mislim zapravo vi uvijek imate jedan ogroman broj ljudi koji dalje jednostavno, rekao bih ovako, Tuđmana povezuje sa jednom odlučnom i beskompromisnom borbom za stvaranje samostalne i suverene države. Taj broj sigurno nije opao, a može samo rast. To je, kad govorim perspektivi, znači ovih 20 godina. Tako da to je to, mislim, ključna je sigurno ono što mu vjerojatno više niko, rijetko komu to zapravo odriče, to je to pitanje zapravo njegove uloge, njegovog prvenstva u stvaranju samostalne i suverene hrvatske države, znači u tom prvo zapravo počecima jugoslavenske državne krize, njegovoj politici u to vrijeme, prvo zapravo naravno da se taj rat izbjegne, da se Hrvatska zapravo dođe do svoje samostalnosti nekakvim mirnim putem. Kad to nije uspjelo, znači tu je zapravo obrana, organizacija obrane, postizanje međunarodnog priznanja i onda naravno zapravo i oslobađanje države i na kraju i mirna reintegracija, mirna reintegracija istočne Slavonije, odnosno Podunavlja. Tako da taj dio je njemu, ja bih rekao, neupitan. I to gotovo zapravo za veliku većinu političkog spektra. Ima onih koji naravno mu ni to neće priznati, ali kažem, taj dio je danas, ja mislim, poprilično nespor. Govorit ćemo malo i detaljnije nešto kasnije o tome. Veliku ulogu u kreiranju slike, pa i o doktoru Franji Tuđmanu imaju mediji. Evo, kolega Despot, vi to najbolje znate, dugi niz godina i pisali ste o doktoru Franji Tuđmanu, iznosili neke informacije koje možda široj javnosti nisu poznate. Među mladima čini mi se da mladi zapravo jako malo znaju o toj zapravo novijoj hrvatskoj povijesti. Kakav je vaš dojam? Koliko su mediji objektivni, istiniti u iznošenju podataka iz novije hrvatske povijesti i od doktoru Franju Tuđmanu?
Pa mediji su tu dosta bili ključni u stvaranju percepcije o Franji Tuđmanu u javnosti. Iako nisu opet do kraja utjecali na percepciju javnosti, ono što je kolega Žić rekao, unatoč svim mogućim tekstovima u kojima se nastojalo Franju Tuđmana ocrniti, ja ne govorim da ne treba Franju Tuđmanu govoriti iz pozitivno negativno, odnosno ono što je pozitivno kazati da je bilo pozitivno, što je bilo negativno, negativno. Ali u medijima često se iznose površni, trivialni dijelovi njegovog životopisa, a posebno imate problem što mediji, odnosno pojedinci u medijima kroz te tekstove iznose neke svoje vlastite političke stavove, ambicije ili recimo Tuđmanovi neki suvremenici koji se nakon njegove smrti njemu osvećuju kroz svoje nastupe u javnosti, pa onda iznose tvrdnje koje ne može nitko dokazati. Prvo i osnovno, Franjo Tuđman koji je mrtav ne može dokazati da li on to radi, odnosno rekao ili nije rekao. Tako da mediji jesu jednim dijelom iskrivili sliku o Franji Tuđmanu, a sa druge strane nisu samo ovdje o pitanju mediji. Imate vi i puno publikacija knjiga koje su izašle ovih 20 godina ili recimo možda manje, ali problem je što ljudi jako malo čitaju. Znači, evo recimo primjerice, ja konkretno još kad sam radio Večernjem listu, mi smo objavili u tri knjige njegov osobni dnevnik od 72. do 90. U te tri knjige vi ga itekako možete jako dobro upoznati Franju Tuđmana osobno i njega kao disidenta i njegov razvoj politička promišljanja od 70-ih pa do 90-te. Sve one događaje koji su zapravo utjecali i na njegovo dalje formiranje. Plus izdali smo ja samo govorim recimo o Večernjem listu, izdali smo i njegovu političku biografiju do 90. Znači ima još drugih niz knjiga koje su izašle u kojima postoje mnoge stvari koje su i činjenično utemeljene, ali je problem, nije to samo problem Franje Tuđmana, nego to je problem općenito kod nas da se jako malo čita, a da ljudi često puta zauzimaju stavove i zaključuju na temelju nekih samo površnih informacija koje pokupe po medijima, odnosno ono što je još gore, pokupe preko interneta, vidi neke naslove, neke podnaslove i to uzmu zdravo za gotovo. Tako da najveći problem je zapravo to što kod nas velikim dijelom vlada jedna nepismenost, bi rekao. Raditi na kulturi zapravo pismenosti. Evo, vi ste, gospođo Široki, pisali i diplomski rad na temu detuđmanizacije, proces negiranja Tuđmanovog nasljeđa. To je nešto na tragu ovoga o čemu je govorio gospodin Žižić. Naime, pozivanje na Tuđmanove vrijednosti ima istaknuto mjesto u retorici HDZ-a i svih drugih konzervativnih i takozvanih desnih stranaka, a ljevica je odavno revidirala detuđmanizaciju i priznala Franji Tuđmanu povijesne zasluge za osnutak i obranu države. To je ono što je gospodin Žižić rekao, tu zapravo nema dvojbe. Zašto se uopće događa taj proces detuđmanizacije i evo s kojim ciljem se koristi? Pa prvenstveno kada započinjemo priču o nekakvoj detuđmanizaciji, bitno je utvrditi što bi to bila tuđmanizacija, odnosno nekakav tuđmanizam. Oko toga znanstveno nekakvoj literaturi nema baš konsenzusa nikakvoga i slabo je uopće o tome i pisano. Ja sam pronašla jednu knjigu, eponimiju hrvatskoj politici i znanosti, gdje je, čini mi se, sociolog Ravlić pisao o eponimu tuđmanizma, detuđmanizacije, a tuđmanizam je definirao isključivo negativno. Pozitivnih nekakvih utemeljenja oko tuđmanizma, tuđmanizacije, znači sad govorim na znanstvenoj literaturi, do sada nema. Ako definiramo nekakav tuđmanizam, možemo ga definirati ili kao doktrinu prvog predsjednika Tuđmana ili ćemo definirati tuđmanizam kao njegovo političko nasljeđe. Znači, ako ga definiramo kao njegovu doktrinu, onda je detuđmanizacija negiranje, odnosno odmicanje od te doktrine njegove. A problematično je ukoliko definiramo tuđmanizam kao njegovo političko nasljeđe, jer Tuđmanovo političko nasljeđe je prvenstveno višestranačje, demokracija, međunarodno priznanje, pobjeda u Domovinskom ratu. Ako negiramo to, onda tu nastaje nekakav problem veliki. Sa detuđmanizacijom se počelo intenzivno 2000. godina i smjenom vlasti i ustavnim promjenama, to što je bitno napomenuti, samim prijelazom iz predsjedničkog u parlamentarni sustav.
nekakva, kako bi rekla, prekinulo se sa sustavom u kojem je predsjednik glavna figura, pa tako i ovo razdoblje nakon 2000. godine ne možemo uopće uspoređivati niti jednog predsjednika nakon sa predsjednikom Tuđmanom. I problem nastaje tu jer sukladno i sustavu i on imao i više ovlasti, a to se zapravo koristi kod kritičara i onih koji negativno pišu i govore o Tuđmanu, oni to definira kao autoritativno vladanje. E sada, znači oni koji se pozivaju na detuđmanizaciju prvenstveno ističu Tuđmanovu navodnu odgovornost za podjelu Bosne i Hercegovine, Tuđmanovu odgovornost u padu Vukovara, odnosno optužbe za izdaju, odnosno prodaju Vukovara i možemo reći i Bosanske Posavine, samo što to dolazi i iz drugih smjerova. To bi ja nazvala nekakvom detuđmanizacijom s desna. Tako da sve te optužbe zapravo idu kontra činjenicama, kontra realnosti, kontra onome što se stvarno dogodilo. E sad kad ste već otvorili, mislim to, evo pišu i naši slušatelji baš na tragu toga, to su već toliko puta ponovljene stvari u medijima pa i u nekim drugim izvorima, dakle da ljudi više uopće nisu sigurni što je istina. Dakle taj, ovo što ste spomenuli, pišu naši slušatelji o Daytonskom sporazumu, možemo li reći što se zapravo dogodilo, odnosno koja je bila Tuđmanova želja, je li nešto pošlo po krivu, koje su evo bile jednostavno povijesne okolnosti? A zapravo, znači kada pričamo o podjeli Bosne i Hercegovine, ona je podijeljena upravo Daytonskim sporazumom. I te sve optužbe za podjelu Bosne i Hercegovine su zapravo optužbe za podjelu Jugoslavije, ono što se dogodilo sa znači dolaskom Tuđmana na vlast. Taj mit, ja bih to nazvala mit o podjeli Bosne i Hercegovine, svoje utemeljenje ima u sastancima Tuđmana i Miloševića, prvenstveno Karađorđevu, pa onda i Tikvešu gdje su se sastajali više puta. Uglavnom, i svi su oni temelje na nekakvim glasinama, znači od onih globusovih karta koje su izašle navodne podjeli Bosne i Hercegovine, o nekakvoj navodnoj maramici na kojoj je bila iscrtana podjela Bosne i Hercegovine, tako da ne postoji apsolutno niti jedan izvor koji bi išao u prilog tezama da je Tuđman dijelio Bosnu i Hercegovinu. Čak se neki pozivaju na njegove knjige, radove u kojima je polemizirao oko Banovine Hrvatske, pa na tome temelje te teze o navodnoj podjeli i agresiji. I ono što je bitno napomenuti, znači da su te teze o podjeli Bosne i Hercegovine i agresiji Hrvatske na Bosnu i Hercegovinu zapravo bili jedan od, i danas su jedan od glavnih problema, ja bih rekla, hrvatskog društva, jer to inzistiranje na nejedinstvu rata u Hrvatskoj i rata u Bosni i Hercegovini je dovelo i do ove presude u Hagu bosanskoj šestorci, što je veliki problem. Jer ja bih rekla da to seže toliko daleko da u nastavi povijesti u osnovnim i srednjim školama, pa tako i na fakultetu, nedostaje, kako bi rekla, pregleda situacije, pregleda Domovinskog rata, znači kao jedinstvenog rata koji se vodi na području Hrvatske i na području Bosne i Hercegovine, odnosno Hrvatska se je branila iz područja Bosne i Hercegovine. Tako da je to dosta kompleksna tema i te teze koje se plasiraju kao, znači, pozivanje, odnosno teze o agresiji, nanose samo jako veliku štetu. Znači, još je samo pitanje vama, ovo što je govorila kolegica Široki, znači postoji li ikakvo povijesno utemeljenje na tvrdnji da je predsjednik Tuđman vodio dvostruku politiku prema Srbima u Hrvatskoj i da je želio s Miloševićem podijeliti Bosnu i Hercegovinu? Postoji li ikakav povijesni zapis koji to potvrđuje? Pa gledajte, mislim, bilo koji od tih mirovnih planova koji je bio iznošen u javnosti od negdje od 92. od početka rata, svi su oni zapravo na neki način krojili to unutarnje uređenje Bosne i Hercegovine, njeznu federalizaciju, kantonizaciju i tako dalje. Pazite, bilo je tu, kako bi rekao, ono što se ne može po meni nikako optužiti Hrvatsku za nekako da je tipa Hrvatska imala nekakvu smišljenu politiku, ne znam ni ja, zapravo nekakve uzimanje dijelova teritorija Bosne i Hercegovine i tako dalje.
Hrvatska na kraju krajeva prva, među prvima i priznala ovaj, bosansko, državnost Bosne i Hercegovine. Drugo, ne bi bilo, ne bi referendum o nezavisnosti Bosne i Hercegovine uspio bez potpore hrvatske vlasti. Znači, hrvatska vlast na čelu s Tuđmanom je pozvala Hrvate u Bosni i Hercegovini da glasuju ovaj, na tom referendumu, i na kraju su zapravo oni i Bošnjaci preglasali Srbe, što je zapravo na neki način odmah poslije toga i krenuo rat. Ovaj, tako da po tom pitanju jednostavno nema tog, ne može se zapravo nekakva ono staviti nekakav master plan koji kreće i onda tipa iza toga kreću potezi, postupci koji bi trebali zapravo ići prema tome nekakvom zauzimanju teritorija Bosne i Hercegovine, tako to o tome nema govora. Koliko, recite. Dvije ugano činjenice. Prva činjenica je da je jedan od uvjeta međunarodnog priznanja Hrvatske bilo usvajanje u Saboru Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina. Znači, kad je Manterova komisija odlučila da su granice Jugoslovenske republike granice novih država, i jedan od glavnih preduvjeta koji je Tuđman stavljen na stol je bilo da je zajamčio prvenstveno prava Srba u Hrvatskoj, i Sabor je tada donio ustavni zakon i međunarodna zajednica je taj ustavni zakon prihvatila pozitivno, i to je zapravo bilo na zadnje što je pridonijelo međunarodnom priznanju i na kraju krajeva i svi ostali dokumenti, svi Tuđmanovi nastupi nisu nikada dali do znanja na kraju transkripti koji bi se mogli kasnije izaći van u javnost, nisu nikada dali do znanja da je Tuđman vodio bilo kakvu dvostruku politiku, pogotovo ne sa Miloševićem. A što se tiče podjele BiH, moramo gledati malo širu sliku. A to je da nije da Tuđman razmišlja o tome podijeliti BiH ili ne. Međunarodna zajednica nije znala što bi se BiH napravila. Imate karata iz 91. 92. gdje čak i NATO savez donosi projekcije što bi se moglo dogoditi sa BiH, između ostaloga i oni, jedna od opcija je i da će se BiH podijeliti. Znači, ako međunarodna zajednica razmišlja o tome što će biti s BiH, pa naravno da će i Hrvatska morati razmišljati u kom smjeru ići ako se dogodi taj scenarij. Koliko vi uopće imate slobodu, evo, podatke do kojih ste donijeli, ako je možda ne odgovara, čini mi se da evo, mediji na jedan način vode jednu politiku, a građani zapravo drugačiji nekakav opći stav, iako se želi možda u mainstreamu nametnuti jedan drugačiji stav, odnosno zanima me koliko su blagonakloni kada nudite neke teme koje možda nisu u tom medijskom prostoru prihvatljive, ajmo to tako reći. Znači, recimo, ja godinama sam pisao Franje Tuđmanu općenito, ne samo njemu, i mnogim drugim tekstovima, temama, i nikada nisam imao problem iznijeti bilo što, što je činjenično utemeljeno, pa čak na kraju krajeva jedna stvar su, recimo, neki analitični tekstovi, druga stvar su kolumne u kojima iznosim i vlastite stavove. I s te strane nikada nisam imao problem niti u jednom tekstu. A kad je riječ o čitateljima, većina čitatelja će prihvatiti tekstove koji su utemeljeni, pogotovo kad nakon nekog vremena prate pojednog autora i onda stvore povjerenje u autora da nije autor taj koji podmeće svašta. Ali vi ne možete, ne samo kad je riječ o Franji Tuđmanu, nego inače o temama, pogotovo koje su jako politički opterećene, pogotovo ideološki, bilo da je to krajnje desno ili krajnje lijevo, vi ne možete u njima uopće nikakav argument ponuditi. Oni argumente ne prihvaćaju, oni imaju jednostavno jednu barijeru, svoj stav, i tu više nema uopće nikakvog razgovora. Tako da, recimo, taj desni i lijevi pol nema smisla uopće na bilo koji način pokušati pridobiti, prihvatiti, da prihvate neku argumentaciju, odnosno da uopće uđu u neku argumentiranu raspravu, nego tu jednostavno rasprave nema. Ali veći dio ljudi ipak kad čita, oni koji čitaju a nažalost kod nas je i čitanost i medija, odnosno pogotovo tiskanih medija jako pala, i knjiga isto ali oni koji čitaju ja vjerujem da, barem i po reakcijama koje dobivam, da prihvaćaju i da te argumente, te činjenice unose neke vlastite kasnije sudove. Samo još jedno pitanje na tom istom tragu, kakav je stav stranih medija o svemu onome što se događalo u vrijeme stvaranja Hrvatske države, i kakav je stav sada 20 godina kasnije, kako oni gledaju i na kojim se izvorima oni zapravo hranosno dobivaju informacije? A čujte, izvori informacije su bile svakakve, s time da početkom 90-ih je srbijanska propaganda bila jako velika. To je nečudi kad znamo da je jugoslavensku diplomaciju već više manje činila srpska diplomacija. Mi smo tu bili dosta slabi, nama je zapravo na ruku išlo ono što je Jugoslavenska narodna armija radila i
svi ostali koji su ga s njome bili, znači nama na ruku su išli Ivgana zločini koji su nam radili, pogotovo pad Vukovara, bombardiranje Vukovara, napad na Dubrovnik, na te slike koje su otišle u svijet su mijenjali percepciju i između ostaloga onda i prisilili međunarodnu zajednicu da mora konačno reagirati. Međutim, i dan danas još uvijek imate na dvije stvari koje su dominantne u stranim medijima, a to je da je Jugoslaviji vladao građanski rat, znači oni dalje više manje svi govore o građanskom ratu, a ne o agresiji, ne samo na Hrvatsku, nego Slovenija, Bosna, Hercegovina i tako dalje. I o Tuđmanu imate više manje jedan stav, ako nije bio diktator, ali je bio uglavnom čovjek koji je vladao autoritativno, gdje se protežu teze da je to bio režim, znači s time da morate uzeti u obzir da većina medija, odnosno većina onih koji iznose to su lijeve provenijencije, pa onda iz tog aspekta dolaze ti zaključci prema Tuđmanu kojeg se percipira kao desničara. Da, baš evo, spomenuli ste da je Večernji list objavljivao od dnevnika, a vi ste se baš intenzivno bavili Tuđmanovim dnevnicima, posebno u svom znanstvenom radu Karizmatska obilježja Franje Tuđmana, i tamo ste zapravo proučavali o tome što njegovi dnevnički zapisi govore o motivima, ambicijama i ciljevima koji su pokretali doktora Tuđmana, i što možete ovako načelno reći, dijagnosticirati, odnosno evo, kako biste vi opisali kroz tu osobnu prizmu? Pa ja sam se bavio zapravo u tom radu, sam istraživao karizmatska obilježja Franje Tuđmana, a u svom doktorskom radu sam istraživao karizmatsku percepciju, znači kako su ga percipirali drugi. Znači prvo kroz te dnevničke zapise, on je dosta iscrpno pisao taj svoj dnevnik, dnevnik je objavljen od 72. do 80, do kraja 89. Nešto je on obnovio pisanje i sredom 90. ali to nije objavljeno, ali to je baš jedno razdoblje iscrpnog pisanja dnevnika. Posebno iscrpno dnevnik pisao tijekom zapravo boravka u zatvoru. Tako da sam ja zapravo usredotočio se na to razdoblje Lepoglave, znači njegove druge zatvorske kazne. Ja sam zapravo želio istraživati tu nekakvu moguću njegovu karizmatsku osobnost. I stvarno kad se radi podrobna analiza njegovih dnevničkih zapisa, vidi se da on iskazuje zapravo obilježja karizmatske osobnosti. On je zapravo uvjeren da posjeduje poseban dar. On zapravo živi za svoju stvar i slijedi svoje djelo bez obzira na trenutne nepovoljne okolnosti. Također on zapravo ima taj jedan osjećaj povijesne zadaće, misije, i zapravo ta njegova, ono ima zapravo, iskazuje uvjerenje da je ta njegova zadaća zapravo usmjerena na hrvatski narod. To znači govorimo o njegovim dnevnicima. Znači tu se jasno pokazuje ta njegova ova karizmatska osobnost. E onda sad imamo tipa primjerice kad gledamo sad ono što sam radio u doktoratu, tu analizu od 89. kad on može zapravo slobodno politički djelovati, kada osniva svoju stranku, zapravo tu se vidi kako zapravo kod njega zapravo se manifestira ta njegova karizmatska osobnost. Primjerice u tom jednom krugu inicijativnom za osnivanje prve demokratske političke stranke iz koje će izniknuti HDZ, ali još brojne druge političke stranke, Tuđman se tu na neki način postavio kao vođa. Zapravo, i što je isto zapravo odlika karizme, jer zapravo znači osoba koja je uvjerena da ima ta karizmatska obilježja koja sam već malo prije nabrojio, on zapravo uzima zadatak koji on smatra da je njemu namijenjen, i on praktički smatra da neki način drugi ga trebaju slijediti po dužnosti. Znači on jednostavno zahtijeva od drugi da ga slijedi. I manje više vrlo takvo je tako je bilo njegovo ponašanje u tim samim onim početcima višestranačja u Hrvatskoj. I još jedna druga stvar zapravo, kasnije se zapravo pokazivalo u analizi od 89. do 99. da postoji ta unutarnja karizmatska percepcija Tuđmana, unutarnja, to je znači unutar stranačkog i državnog vrha. Da oni zapravo vjeruju u njegova iznimna svojstva, u njegove zapravo iznimne pothvate, da bezuvjetno prihvaćaju njegov autoritet. U prvom redu, u početku je to zapravo bilo što je on ponudio jednu zapravo dosta integralnu ideju hrvatske državnosti koja je bila prihvatljiva ogromnom broju ljudi, i po tome je bio izniman u odnosu na sve druge individualne političke aktere. A poslije toga, naravno, zapravo elementi njegove karizmatske osobnosti su politički uspjesi, zapravo njegov politički rad, njegova postignuća i njegove zapravo političke prosudbe koje on donosio. Tako da zapravo ta karizmatska percepcija Tuđmana traje od 89. do 99. Naravno, intenzitet jači ili slabi, ali je stalno prisutna, kažem, a intenzitet ovisi o nekakvim situacijskim okolnostima. Vratimo se malo na Tuđmanove zasluge. Preduvjetom za uspostavu samostalne hrvatske države
predsjednik Tuđman je smatrao pomirenje hrvatskog naroda, to se isto svakako tumači. Što je pod pomirenjem podrazumijevao? Pa, ajmo tako reći, pomirenjem, znači, ustaša partizana, ljevice desnice i sjedinjenjem nekakvim iseljene domovinske Hrvatske, što je zapravo bilo, to su bili preduvjeti da bi se, znači, za sve ovo kasnije, da bi se stvorila Hrvatska država, što je da, iz današnje perspektive je dosta ovako malo, kako bi rekla, neobično da se to i dogodilo. Mislim, to je bio domovinski rat, pa je to jedna totalno drugačija situacija u kojoj je to tako nešto bilo moguće. Tu se događaju prijepori čija je to ideja bila o pomirbi ustaša partizana. Tuđman je to uspio odraditi. Znači, jer bez toga prema nekakvim viđenjima ne bi došlo do uspostave Hrvatske i dosta je radio na tome, znači kroz svoja putovanja u emigraciji, susrete sa Hrvatima u emigraciji je shvatio da je to put kojim treba ići. Koliko je ona bila iskrena. Bila sam spomenula na početku retoriku i HDZ-a i drugih konzervativnih desnih stranaka, sad recimo posljednjih dana smo svjedočili na krilima ove inicijative da se ukine dan antifašističke borbe, onda je između ostalog predsjednik vlade rekao da je Tuđman osnovao taj dan. Kad gledamo Tuđmanov antifašizam i gledamo neke stvari koje se vežu uz Tuđmana, primjerice, nejasan je i odnos prema Titu, odnosno možemo naići na podatke da je Tuđman bio najmlađi Titov general i ljudi se pitaju s čime je to morao Tita zadužiti mu daje tako napredovanje u vojnoj karijeri. Prvo ću govoriti na ovaj prvi dio pitanja vezano uz dan antifašističke borbe. On je promijenio taj datum zato što se prije Jugoslavije slavio mjesecu srpnju kada se je dogodio ustanak u Srbu, a to je zapravo za hrvatske obitelji na tom području bio jako loš dan, odnosno tada se dogodio pokolj Hrvata na tom području, zato je datum promijenjen. Te inicijative, mislim, Tuđman, svima jasno da Tuđman u 90. godinama nije mogao ukinuti taj datum. Kako bi on danas na njega gledao, ja vjerujem da ga ukinuo ne bi. Jer taj, odnosno antifašizam nosi nekakvu europske vrijednosti u sebi. Što se tiče napada na Tuđmana, zbog njegovih djela, zbog njegovih nekakvih izjava o logorima, zapravo ne izjava, nego se on pozivao na određene izvore o logorima unutar NDH u bespućima povijesne zbiljnosti, je on prozivan nekakvim nacionalistom, znači kritiziran je od strane pogotovo židovske zajednice u Zagrebu i Ive Goldštajna koji je tada prekinuo sve veze sa Maticom Hrvatskom koja je objavila tu knjigu. I on je... Slavko. I bez obzira na to što se Tuđman samo pozivao na tuđe radove, tuđe izvore i tuđe podatke, nije on to ništa sam donio. I upravo sa takvim izoliranjem pojedinih izjava, stavljanjem u kontekst, manipulacijom, se dolazilo do percepcije Tuđmana kao nekakvog nacionalista ili nekakvog, ne znam, da ima ikakve simpatije prema nekakvim nacizmu ili nečemu sličnome. Nadalje, bilo je pitanje. Titov najmlađi general. Taj podatak ja osobno ne znam. Nitko nije istraživao, niko se nije previše time bavio koliko sam ja upućena, ali i taj kod Tuđmana najbitnija ta njegova evolucija iz nekakvog komunista, antifašista pa prema nekakvom uvjetno rečeno nacionalistu. Jer je i on, ono što je mislio, radio i kako je djelovao 90. godina, ne može se primijeniti na neke 60. 70. godine i to je dosta bitno. A on je uvijek polazio iz hrvatske perspektive. On, možemo čak i reći da je bio nekakav, ajmo reći, komunist, ali je prvenstveno gledao u ta doba iz perspektive Hrvatske. Znači što je bilo, da je Hrvatska bila ugrožena u Jugoslaviji, da su Hrvati bili najmanje zastupljeni u nekakvim tijelima od svih naroda u Jugoslaviji i od toga je polazio. Dakle, nikad se tog nije odricao.
jedna od načina na koji se može tumačiti i dan antifašističke borbe. Neki povjesničari ističu da je predsjednik Tuđman znao da će srpska diplomacija iskoristiti svaku priliku da novostvorenu Hrvatsku državu u svijetu prikaže kao nastavak NDH. Nema, to je ovoga na vrlo jasno. Treba čitati upravo ovoga ni Tuđmanovoga dnevnik, ovoga tamo ovoga od prije 90. Tuđman nije bio samo političar, on je prvo osnovno bio i povjesničar ovoga, i on je ovoga iz povijesne perspektive sagledavao i ono što se događalo Hrvatima ovoga, i na kraju recimo zašto ovoga za vrijeme Jugoslavije ovoga se nijednoj republici nije mogao slaviti dan ustanka ovoga prije nego u Srbiji. Znači prvo ovoga, u Srbiji se slavila, a onda svi ostali, kao da je u Srbiji ovoga, bio ovoga, prvi začetak antifašističkog pokreta, a znamo da tamo njega tako reći uopće nije bilo. Ovoga. Tuđman je jako dobro znao kako za vrijeme Jugoslavije je nametnuta i kolektivna krivnja Hrvatima za ono što se događalo u NDH. Na kraju krajeva on je završio u mirovini, odnosno potjeran sa svih funkcija i sa instituta kada je doveo u pitanje brojke žrtava Jasenovcu. I njemu je bilo posve jasno kada Hrvatska krene u osamostaljenje da će vas srpska diplomacija, propaganda učiniti sve, a to i dan danas vidimo, gdje će oni nastojati prikazati novu Hrvatsku kao čisto slijednicu NDH. I tu treba tražiti razloge i zašto on naglašava i antifašizam, gdje na kraju krajeva i on nije izmišljao opet da je antifašizam u Hrvatskoj postojao, kad je postojao. Na kraju ako idemo činjenično, najveći broj partizanskih jedinica su u Hrvatskoj bile, iz Hrvatske krenule. Oni nisu bili sve komunisti, nisu sve radili zločine. I drugi svjetski rat ne možemo gledati na crno-bijelo, kao što nikad u povijesti ne možemo gledati ni jednu situaciju, ni događaj crno-bijelo. Na kraju, zato je on i branio Tita, koliko gotovo Tito, odnosno njegov režim, nanio njemu velike štete, boli i tako dalje, ali on je bio pragmatičan i računao je kakvu percepciju Tito ima u svijetu, i da Tito koji je na kraju krajeva objedinio hrvatske zemlje opet u jedne granice, on je u tom dijelu jednostavno znao da mora braniti Tita kako bi time branio i suvremenu Hrvatsku. Kad govorimo, evo, vi ste politolog, ste možda s tog političkog planiranja, s kojim posljedicama se mogu izbjeći rat? Dakle, neki tvrde da možda nije trebalo dopustiti rat, već napraviti određene političke kompromise, odnosno to nije na kraju krajeva bio rat, već smo to spomenuli, to je bila agresija Srbije na Hrvatsku. Pa gledajte, čak ja mislim i oni koji zapravo najviše osporavaju Tuđmana, ne mogu osporiti da je jedan od onih ljudi zapravo, da je on bio osoba koja se tijekom 90. i 91. stvarno ustrajno zalagala za taj mirni razlaz. Znači, za konfederiranje Jugoslavije, a naravno konfederiranje je bila jedna osnova za osamostaljenje, ali je zapravo bila jedna ideja mirnog razlaza. Tako da s te strane se stvarno zapravo se ne može reći bilo kakvo zalaganje za rat ili za ratnu opciju toga nema. Naravno, ne kažem da se Hrvatska nije u to vrijeme jednostavno morala jačati neke svoje obrambene kapacitete, prvenstveno kroz Ministarstvo unutarnjih poslova, što i svaka država naravno jača svoju nacionalnu sigurnost, ali je bio stalna jedna ustrajnost da zapravo za jednim mirnim razlazom te Jugoslavije, naravno nekima nije odgovarao razlaz, bilo kakav razlaz Jugoslavije, i onda je naravno zapravo i krenuo, to je bio okidač za rat. Tako da što se toga tiče, može se na primjer uzeti ta njegova politika zapravo izbjegavanja otvorenog sukoba s INA. To je po meni zapravo, to je tijekom 91. to je jedan od njegovih stvarno najmudrijih politika i poteza koje je vodio, zapravo jer INA je samo čekala tijekom 91. povod da snažno intervenira u Hrvatsku i da zapravo najčešće obori tu demokratsku vlast i zabranu i sve brzo sredi, vrlo kratko, i naravno da je to brzo izvela vjerojatno bi imala i određenu potporu i zapadne demokratske javnosti. Međutim, on je vrlo, vrlo pažljivo, oprezno zapravo, i imao je i određenu potporu u državnom vrhu, ali imao je puno protivnika takve politike, da se zapravo izbjegava bilo kakav otvoreni sukob s INA, da joj se daje bilo kakav povod da bi ona napala Hrvatsku. I naravno zbog toga i tu se naprimjer počele prve neistine širiti, da je to naravno bio nekakav dogovor ili nešto tako. Mislim, to nema govora, to je jedna mudra zapravo oprezna politika izbjegavanja rata, izbjegavanja žrtava,
i zapravo na kraju krajeva je on tom politikom zapravo i ogolio Jugoslavensku narodnu armiju i ona jednostavno nije imala drugog izbora nego da se jasno prikloni, premda ona je kao igrala nekakvu igru neutralnog arbitra, ali ona jednostavno upravo zbog te politike se morala prikazati kao zapravo jedna sila koja isto također želi zapravo stvoriti nekakve granice gdje će svi Srbi živjeti, ako već Jugoslavija se raspravna, da se stvori nekakva zapravo svesrpska država i tako dalje. Ona je zapravo ogolio je bilo kakvog jugoslavenstva. Jednostavno, upravo zbog te jedne mudre i odgovorne politike koja je vođena tijekom 91. djelomice i 90. Ali ponajviše tijekom, vam reći, negdje tamo, znači od 3. do 8. mjeseca 91. godine. Uz velike otpore, moram reći, čak i unutar i hrvatske javnosti i hrvatskog političkog vrha, jer jednostavno neki su vidjeli zapravo Hrvatska se napada, gube se ljudi, gubi se teritorij, no jednostavno u tom trenutku trebalo je izdržati sva ta iskušenja, jednostavno oprezno voditi politiku s Jugoslavenskom narodnom armijom i u svakom slučaju izbjegavati frontalni sukob s tom silom. Evo, neki naši slušatelji pišu kako dr. Franjo Tuđman sasvim sigurno ne bi podržavao ovakvu Europsku uniju, ali i između ostalog glavni ciljevi predsjednika Tuđmana su bili stvaranje suverene Hrvatske i njezina reintegracija u Europu. Što je očekivao od ulaska u Europsku zajednicu? Pa sad to je teško reći što je on očekivao, ali ja bi tu naglasila da on kada je god govorio, pisao o narodu, smatrao je da svaki narod ima pravo sam odabrati gdje će biti. Nije smatrao da je nužno, da je suverenost nužna za svaki narod, ali je samo i što je želio i hrvatskom narodu, znači mogućnost da sami odaberemo. I tu je on vidio Hrvatsku u Europskoj uniji, a sad što je očekivao i što je smatrao da ćemo postići, to su nekakva nagađanja i to ne bi ulazila. Ali opet, kažem, i danas bi kretao prema tome kako je uvijek razmišljao, prvenstveno sa hrvatskog stajališta i prvenstveno za hrvatske nacionalne interese. Još jedno pitanje koje se često provlači kada se govori na neki način o tim dvojbenim odlukama doktora Franje Tuđmana, a to je uloga službe državne sigurnosti, odnosno nekadašnje UDBA-e u stvaranju Hrvatske države. Da, to je pitanje zanimljivo i povjesničarima gdje dio smatra kako je UDBA bila, ajmo reći, kreator stvaranja Hrvatske države. Ja smatram prema onome što sam do sada pročitala da je Tuđman jednostavno znao da bez određenih ljudi ne može i da je iskoristio zapravo način na koji je iskoristio ljude oko sebe i kako je posložio cijelu tu situaciju, i ja bi mu digla spomenik osobno danas. Jer to nije bilo lako u onim trenucima gdje s jedne strane bijesni rat, imate unutarnjih neprijatelja unutar stranke, imate oporbu s jedne strane, i ono što je bilo problematično, znači upravo ta oporba unutar HDZ-a, a znamo da su unutar HDZ-a bili takozvani, odnosno da su bili bivši pripadnici partije, su ušli i u HDZ. Tako da ja ne bi uopće prenaglašavala nekakvu ulogu UDBA-e u stvaranju Republike Hrvatske. Smatram da je to prvenstveno zasluga Franje Tuđmana i hrvatskih branitelja. Ispričavam se, baš na tom tragu. Često se postavlja pitanje zašto Tuđman nije proveo ilustraciju. Ilustraciju nije proveo iz vrlo jednostavnog razloga, jer bi ta ilustracija dovela do građanskog rata u Hrvatskoj. On je jako dobro znao u tijeku kad je bila agresija na Hrvatsku, kad je rat bio, kad je trećina zemlje bila okupirana, da ne može ići u bilo kakvu podjelu unutar hrvatskog društva, jer mi bi izgubili rat, pitanje što bi bilo sa državom. A što se tiče UDBA-e, evo to vam je najbolji primjer Josip Perković. Ono što je rekla kolegica Široki, Tuđman je koristio sustav i bivše države, ljude iz bivšeg sustava koji su se na kraju krajeva i opredijelili isto za Hrvatsku i iskoristio njihove veze koje su imali, između ostaloga, i za naoružavanje Hrvatske. Budući da Hrvatska imala embargo na nabavu oružja, niste imali drugog načina nego na crnom tržištu. A tko je imao pristup crnom tržištu? Tajne službe, naravno.
I recimo na primjer Josipa Perkovića. Zašto ga Josipa Perkovića nije nikada suđeno u Hrvatskoj, primjerice upravo za sudjelovanje u ubojstvu ga na Stjepana Đurekovića? Zato što je Franjo Tuđman shvatio, odnosno tako je tumačio u svom krugu da Josip Perković i slični su ga dokazali se u Domovinskom ratu i da su ga tako izbrisani svi njihovi prijašnji grijesi. Nažalost, vrijeme je pokazalo da to nije bilo dovoljno. Franjo Tuđman je išao iskreno davati ruke mnogima, mnogi su nakon njegove smrti okrenuli leđama mu, zabili nožu leđava i krenuli dalje svojim putem. E, još na kraju smo emisije, ali ne možemo završiti emisiju bez i ovoga velikog utega, da tako kažemo, to je privatizacija, ako možemo kratko i o tome. Pa da, tu se Tuđman stavlja kao veliki krimen privatizacije, pretvorbe privatizacije, pogotovo ona koja je rađena za vrijeme rata. Ja bih rekao da tu nije zapravo Tuđman glavni krivac. On je glavni krivac u toliko što je on naravno bio predsjednik u polupredsjedničkom sustavu gdje se odluke donosile u predsjedničkom uredu, a ne u vladi. Međutim, Tuđman niti je imao nekakva ekonomska znanja, niti njega to previše interesiralo. Ključni ljudi su bili oni koji su bili oko njega, koji su njemu nametali neke ideje, zaključke. On je bio donekle involviran, bio informiran, ali ključne odluke su donosili ljudi sa strane. I danas većina tih ljudi se ne spominje, osim pojedinci koji su tu ključni za manifetluke u pretvorbi privatizaciji, nego naravno Tuđman kao osoba zapovjedne odgovornosti nosi tu stigmu. Nažalost, jedan dijelom je odgovoran jer nije smio pustiti da se mnoge stvari događaju, ali s jedne strane imali ste rat koji morao dobiti, a sa druge strane nakon rata obolio je. Godine su učinile svoje, taština i ljudi oko njega koji su hranili njegovu taštinu i zapravo se okoristili puno više na njegovom imenu, a da nisu nikada poslije procesuirani. Neću o imenima jer bi me mogli tužiti. Ovime ćemo i zaključiti današnji argument. Hvala vam od srca što ste bili gosti argumenta. Hvala vama. Hvala i vama, poštovani slušatelji i gledatelji. Ja sam Dijana Tikvić, sutra je s vama u argumentima kolegica Katarina Varenica. Do idućeg susreta, do slušanja i doviđenja. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.